roditelji, nastavnici, učenici, prijatelji škole Harmani 2 Bihać, gledaoci i slušaoci. Dobro nam došli na obilježavanje Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Danas nećemo govoriti samo o datumima i činjenicama. Danas ćemo putovati kroz naš grad i kroz priče koje ga čine domovinom. Jer domovina nije samo mjesto na karti. To su ljudi, rijeke, ulice, uspomene, glasovi i snovi. Počinjemo na jednom od simbola našeg grada, Kapetanovoj kuli. Ona nas podsjeća da je Bihać kroz stoljeća čuvao svoj identitet i slobodu. Sloboda nije dar, ona je obaveza da čuvamo ono što imamo i što gradimo. U srcu grada stoji Fethija. Ona je priča o promjenama, o susretu kultura, o vremenu koje prolazi, ali i o vjeri u budućnosti. Jeste li znali da je Fethija jedina gotička građevina pretvorena u džamiju na ovim prostorima? Ovdje grad diše,
Ovdje se susreću ljudi, razgovaraju, rastu. Ovo je Bihać danas. Ja imam danas zadaće. A dobro, ja imam kontrolu. A to ćeš sa mnom. Moram i ja nešto raditi. Ajmo. Crvena i bijela, to su boje moje. Jedinstvo ja volim, kao oči svoje. Jedinstvo ja volim, kao oči svoje. Evo. U očima ptice žute vidi se tvoje lice. Moje. Radosno i uho lijevo ogrbano. U njemu je i sunce, krilo leptiralo, most, maslačak, brdo. U očima žute ptice spava more, a usred tog mora, strašno dalekoga, zemlja je jedna rastvrkutana. Ta zemlja što se vljulja u sitnim očima, blizu plava kljuna, sretni je otok, bajka, lijepa, lijepa domovina. Evo, idemo. Da sam ptica i da imam krila, ja bih cijelu Bosnu preletjela. Letjela bih, nikad ne bi stala, dok se Bosne ne bih nagledala. Nad Bosnom se planine izvile, zelenilom je svo okitile. Cvjetaj Bosno u mirisu rudi, iz tebe i ja da napajam grudi. Uvijek si mi kao što si bila, sva zelena, vesela i mila. Tvoja pjesma nek te uvijek krasi. Zdravo Bosno, uvijek zdravo da si. Jedna mladost, jedan svijet nade, raste tiho u srcu tvom. Drugi zate ovaj svijet. Naša Una je priča sama za sebe. Ona nas uči da snaga može biti nježna, a ljepota beskrajna. Bosna je zemlja u kojoj živim, Bosna je zemlja čijoj se ljepoti divim. Bosna je malena zemlja na Balkanu i nije rođena u jednom danu. Rođena je prije 1000 ljeta i u njoj će pravda da procvjeta. U Bosni su kule i kapije poznate još iz davne historije. Sve ratove ona je preživjela i nas djecu ujedinila. Da, Bosna je ljepša od svakog cvijeta. Ona je najljepša zemlja svijeta. Svakoga dana, vedro ili mrka, kroz Bosnu moju vodi se trka. 4 staze, svaka se vije, na svakoj trkač količe prije. Na prvoj stazi djevojka Una, vječito mlada, znana iz buna. Kićena cura iz Martin Broda, nakitio sja zelena voda, uzela zalet sličkih čuka, od strmnih stijena štrbačkog buka. Na drugoj stazi juriša hučno, veselo momče, smjelo i bučno, ponosni vrbas, lakoga hoda, planinac vrbas, ledena voda. Pod njenom snagom klisura puca, zlačano zrnce na dnu svjetluca. Na trećoj stazi sunčano sja, žuborna Bosna od Sarajeva. Gore joj oči, jutarnja rosa, vije se igra kroz gore hita, nemirna, bistra i ponosita. Na krajnjoj stazi prepreke mrvi, djevojka crna glaštačke krvi. S kamena kraja mrkih daljina, vječito tužna studena drina. S hukom se ruši, ne piva ništa, pomamno juri kroz razbojišta.
na krajnjem cilju ujutra plava, trkače prima, paspana Sava. Mnogi su u burnoj historiji Bosne pokušali na neki način osvojiti ili porobiti Bosnu, a onda kad im to nije uspjelo, počeli su pričati sve glasnije i glasnije da nema Bosne, pa koga su onda pokušali osvojiti? Dakle, svim onim koji su na našu sreću samo pokušali osvojiti Bosnu, poručujem, kako bola nema Bosne. Jer kako bola nema Bosne, a Neretva huči, kako bola nema Bosne, a Miljacka teče, kako bola nema Bosne, a Sana ide. Ti misliš da ona ne ide, ali sagni se hajvanu, pogledaj, ide. Ide Sana, ide Sava, ide Drina, ide Ukrina, ide Vrbas, ide Bosna, ide Lašva, ide željeznica. Svi oni i one idu, a ti gdje ćeš, nemaš kud. Ide Balan Vrbas, u njega utče ugar, tu riba ima, tu si ti trebao ribe fatati, a ne moju kuću rušiti. Ti si trebao otići na onu unu, zasjeti s komšama i zapjevati. Ah, me raka u večeri rane. A ne se fatak granata i gdje su po gradovima ubijati. Sram te bilo, da imaš imalo duše, ko što i nemaš, ti bi znao, dok god te rijeke teku. Bosne ima, a vala i Hercegovine. Nek una teče u nama, kao ljubav i kao smirenost. Svaka priča ima svoje teške stranice. Glumci nas uče važnosti sjećanja. Na raskršću svjetova, među planinama i rijekama, stoji zemlja stara i ponosna, Bosna i Hercegovina. Njeno ime šapuću i vjetrovi, njezine boje nose i nebo i rijeke. Kad je Bosna zatrperila od bola, kad je zulum potamnio njeno nebo, ustali su najbolji među nama da kažu: ovo je naša domovina. Zato danas, kad se zastava vije, kad se ponos prelijeva ulicama, mi znamo. Dan državnosti nije samo datum, nego sjećanje, zavjet i dova. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allah. Majko, zašto su ovi nišani bijeli kao snijeg? Zašto su ljudi ovdje tihi, a svi kao da nam nešto govore? Dijete moje, ovo je mezarje šehida i grob najboljih sinova. Ovdje spavaju oni koji su dali svoj život da bi ti mogla živjeti slobodno, da bi Bosna bila naša i da bi se u njoj učila ljubav, a ne mržnja. Jesu li oni znali da će poginuti, majko? Jesu li se bojali? Jesu, sine, ali nisu stali. Nosili su u srcu domovinu, a u očima nebo puno nade. I kad su kretali, govorili su: bolje da nestanemo mi nego naša Bosna. Majko, jesi li ti imala nekog ovdje? Jesam, sine. Ovdje je tvoj bab. Bio je mlad, ali je znao da se sloboda ne čeka. Ona se brani. Otišao je sa osmijehom, a meni je ostavio tebe, da te učim da voliš ono što je on branio. Znaš, majko, ja ću učiti i rasti i pamtiti njihova imena, jer ako ih zaboravimo, kao da nikad nisu bili dostojni njihove žrtve. Majko, kad zastave zatrpere, je li to kao da nam oni mašu s neba? Jeste, sine. Svaki vjetar što je pomjeri, kao da šapuće njihova imena. I svaki jezan što se razlije, svaka molitva, kao da ih doziva, da im da do znanja da nisu zaboravljeni. Rahmet dušama šehida, slava falim borcima i vječna sloboda našoj domovini, Bosni i Hercegovini. Sjećamo se,
da se ne ponovi. Život, osmijeh, prijateljstvo. Sve to živi na gradskoj otoci. Tu smo mi najviše svoji. U jednoj zemlji na Balkanu koja ima više vrsta pita nego stanovnika, odvija se važan sastanak. Ne u parlamentu, ne na televiziji, nego za stolom. Jer kod nas najvažnije se dogovara uz jelo. Dobar dan, ili bolje rečeno, dobar tek. Ja sam Burek, sa mesom, naravno, da odmah riješimo. Sve ostalo su pite. Oprostite, gospodine, ja sam glavni, ali pita sa sirom ima dušu. Ljudi plaču uz mene. Ljudi plaču kad vide cijene sira danas. To je drugo. Dosta rasprave. Ja sam glavno zimsko oružje ove zemlje. Bez mene nema praznika, ni mamine kuhinje. Ti si samo popustovan, aj ne pretjeruj. A ti si samo pita sa previše samopouzdanja. Molim vas, malo reda. Ja sam jeo za posebne prilike. Ja dolazim u tanjiru, ne u papiru. Moj beže, niko ne piše pjesme o čuvarki, a o meni pjevaju. Znaš li onu kad nam čevak na zastavu podigne? Gde sad recite, ko je paca? A gdje sam ja u te vašoj državi? Kad vi sve pojedete, ja dođem da zasladim život. Ali ti si tako slatka da je to opasno. Tako i treba. Ja sam bez srca karakterom. A ja dolazim na kraju. Kad se sve završi, kad se ljudi pomire, kad se zaboravi ko je bio u pravu. Ja sam kahla i ja ne idem bez razgovora. I tako, dok se na vijestima svađaju oko granica, u kuhinji se slože oko trpeze, jer prava Bosna nije samo teritorija, nego i šta ti miriše iz kuhinje. Mi smo Bosna! I sa mesom, I sa sirom, I sa kupustom, i sa šećerom. Sretan dan državnosti, neka se zna, najjača država je ona koja zna jesti zajedno. A kad Bosanci i Hercegovci pojedu, zna se šta ide. Nema veselja bez pjesme, nema dana državnosti bez zajedništva. I zato, hajmo sada svi zajedno, neka se čuje iz srca, iz duše, za našu Bosnu i Hercegovinu. Ti smo nebo što se plavi, mi smo sunce što se sjaji, plavo žuti, žuto plavi, nek se pjeva, nek se slavi, sve od Une pa do Drine, ova pjesma nek se vine, preko polja, preko gora, sve od Save pa do mora. Ajmo Bosno, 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 ajmo Hercegovino, ajmo Bosno, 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 ajmo Hercegovino, nikad sama nisi ti, uvijek s tobom tu smo mi, tvoje kćeri i sinovi. Ajmo Bosno, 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 ajmo Hercegovino, ajmo Bosno, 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 ajmo Hercegovino, nikad sama nisi ti, uvijek s tobom tu smo mi, tvoje kćeri i sinovi. Moja zemlja zna kad se šuti, zna kad se priča, zna kad se pjeva i zna kad se kliče, zna kad miriše na pitu iz Rerne i na kahvu što grije ruke jutarnje vjerne. Moja Bosna zna da nije velika silom, nego srcem, trpezom, pjesmom i stilom. Zna da pruži ruku kad je teško, da utješi, da podijeli i zadnju sreću.
Zna i da plače, zna i da se smije, ali nikad ne odustaje, znajte. Zato hajde, nek se zna, Bosna se voli svaki dan, ne samo kad je praznik ili kad se pjeva himna. Ovo je zemlja naših snova, ovo je zemlja naših koraka i riječi. Dok ima nas, čuvat ćemo je zauvijek. Bosna je naša, to svaki čovjek zna. I na kraju vraćamo se tamo gdje sve počinje, u našu školu. To je mjesto gdje raste znanje i rađa se budućnost. Stoljećima je naša domovina bila porobljena. Stoljećima je tuđin pljačkao našu domovinu, vještački stvarajući nepovjerenje i otuđenost među narodima. Takvu politiku zavođenja naših naroda skupo su platili svi narodi Bosne i Hercegovine. Prije 82 godine, 1943. u Mrkonjić gradu obnovljena je državnost Bosne i Hercegovine na prvom zasjedanju Zavnubih. Taj isti Zavnubih potvrdio je državnost Bosne i Hercegovine u njenim srednjovjekovnim granicama, koje spadaju među najstarije granice u Europi. To možemo zahvaliti našim precima koji su tokom Drugog svjetskog rata pobijedili u pravednoj i herojskoj borbi, održali integritet srednjovjekovne bosanske države. 1992. godine naša država se nažalost našla na udaru novog vala fašizma i ekstremnog nacionalizma koji za cilj nije imao samo uništavanje bosansko-hercegovačke državnosti, već i čitavog jednog naroda. Bez obzira na nadmoć agresora, patrioti Bosne i Hercegovine svih nacionalnosti ustali su odborom, nenaoružani, ali spremni odbraniti svoju domovinu i sve njene građane. Braneći svoju domovinu, najbolji sinovi su izgubili svoje živote, svoje zdravlje. Njima dugujemo očuvanje mira, a Bosni i Hercegovini dugujemo sve. Bosna i Hercegovina sa svojim bogatstvom različitosti u suštini čini Evropu u malom. Biti dio takvog multietničkog društva doista je privilegija i čast, ali također dolazi i uz obavezu da se njeguje tolerancija, poštovanje, uvažavanje i solidarnost među ljudima i da stalno gradimo mostove prijateljstva. Tako dokazujemo odanost našoj domovini. Zato svim ljudima koji drže Bosnu i Hercegovinu u svojim srcima želimo sretan dan državnosti. Sve priče počinju i završavaju ovdje, u nama. Zato čuvajmo svoju zemlju srcem, radom i znanjem.
hvala vam što ste putovali s nama kroz naš grad, kroz našu Bosnu i Hercegovinu. Sretan dan državnosti.